Ja sam Marija Gracio, profesorica klavira u umjetničkoj školi Luke Surkočevića. Grad je zaista jedna lijepost. Međutim, danas se često priča o identitetu grada. I govori se kako je grad izgubio svoj identitet. Ja mislim da grad nije izgubio svoj identitet, već je samo dobio neki novi koji se vjerojatno nama ne sviđa. Imam neki doživljaj grada intimni i neki koji doživljavam oko sebe. Intimni je uvijek onaj kakav je bio od kad sam se rodila u ovim zidinama, a ovaj društveni kontekst koji nas okružuje nije baš ohrabrujući. Naime, kako vidimo, Dubrovnik je svoj identitet sveo na kruzere, turizam i jednu vrstu okupacije kapitala. Mislim da rješenje koje se može tražiti je upravo u nekim institucijama, to prvenstveno mislim na kulturnu stvarnost, na kulturnu modifikaciju ove stvarnosti. Pa tako, stvaranjem sveučilišta mislim da se dobila jedna čvrsta početna točka iz koje se može izroditi neki drugi, oblikovati neki drugi mentalitet. Evo, ja sam sa grupom umjetnika član povjerenstva za izradbu kurikuluma odjela za umjetnost i u to polažemo velike nade. Ne mislimo da će se nekakva modifikacija dogoditi za 5-10 godina, ali mislimo da bi se moglo za jedno 20 godina osjetiti rezultati upravo takvog studija. Jer sveučilište je mjesto gdje se nove i zdrave ideje mogu razvijati. Druga stvar koju mislim da se dovoljno ne polaže u odgoj djece, evo ja radim u ovoj lijepoj umjetničkoj školi i to je uglavnom, pošto se sam školski sistem ne može mijenjati preko noći, nego su to već naslijeđeni modeli pedagogije i učenja. Učenici često ostaju zatvoreni u samozadovoljavanju svojih roditelja ili nekih autoriteta. Dakle, nismo dovoljno vidljivi i mislim da bi se tu moglo još što šta napraviti. Isto tako kao što se poslije ovoga zadnjega rata dogodio taj negativni proces, mislim, možemo ga nazvati negativni proces u kojemu je Dubrovnik postao jedan veliki kolodvor, restoran i suvenirnica, vjerujem da postoje kapaciteti koji bi mogli promijeniti grad, odnosno Dubrovčanima pokazati da postoje načini u kojima oni mogu živjeti. Jer sada Dubrovnik je sveden samo na postizanje materijalnih dobara. Kakvi su to kapaciteti? Ja upravo sam spomenula sveučilište i mislim da je vrlo, vrlo važan odgoj djece. Međutim, Dubrovnik ne može biti jedan niti duhovni, niti ekonomski, niti politički otok u kojemu se neće reflektirati i stvari koje se događaju u državi. Imao je mogućnost to upravo postati jedna kulturna oaza, međutim, poslije rata dogodile su se neke stvari koje su jednostavno promijenile tok
razvoja dubrovačkog kraja. Ono što mislim je da svaki čovjek, bez obzira što ne postoji mehanizam po kojemu bi on mogao direktno djelovati na identitet grada, mislim da svak u svojem zvanju bi trebao naći neke niše u kojima će napraviti neke stvari koje će pridonijeti zajedničkom identitetu grada. Identitet se ne stvara po tome da li je... To je vrlo jedno zapravo imaginarno, kako bi rekla, imaginarni element. Jer identitet grada isto tako stvara i ova emisija na kraju krajeva, i kad se pođe na piće s prijateljima, kad se igra briškula, kad djeca nabijaju loptu na zid od katedrale. Međutim, to su sve, rekla bih, pomalo folklorni motivi po kojima se identitet stvara. Tako da mislim da sumnjam da se taj pozitivni trend može ostvariti jako brzo, ali je moguć i ne treba gubiti nadu da bi se to moglo dogoditi. Dubrovčani se često znaju oslanjati na svoju slavnu i blistavu povijest. Međutim, to je prilično mitološko sagledavanje prošlosti iz kojeg uopće ne crpimo dobre stvari, nego samo se uzimamo to kao neku floskulu. Mislim da je, evo to je moje osobno mišljenje, da kad je Napoleon ukinuo Dubrovačku republiku, da od tada Dubrovnik više nikad nije dosegao neki svoj niti ekonomski, niti kulturni, a da ne govorimo o političkom uporištu u ovoj regiji. Stoga mislim da bi se trebalo prestati govoriti stalno kako je Dubrovnik kulturno središte, a imamo samo jednu bolje opskrbljenu knjižaru. Ili nam ovako izgleda knjižnica u kojoj ne možete dobiti nijedan relevantan naslov iz neke ozbiljnije literature. A kultura u muzici, recimo muzika u Dubrovniku, svela se na dva istina odlična festivala, međunarodna festivala kao što su Ljetne igre i Rahlin. Ljetne igre u posljednje vrijeme su se dosta oporavile, a Rahlin je uvijek bio jedan zaista, zaista kvalitetan festival. A što se tiče institucije, glavne institucije glazbe u gradu, a to je Dubrovački simfonijski orkestar, o kojemu se lome koplja i događaju vrlo na izgled ružne stvari. Mislim da bi se tu dosta, dosta trebalo stvari promijeniti, jer su oni okosnica glazbenog života. Naime, današnji ravnatelj mislim da je potpuno uzeo krivi put razvoja svoga glazbenog tijela, zbog toga što se više oslanjao na to da se Dubrovački orkestar prezentira vani na turnejama, a niti malo se ne vodi računa o ljudima u gradu, zapravo onima koji financiraju taj orkestar, jer nema niti sezone u kojemu vi možete unaprijed par mjeseci vidjeti koja će događanja biti, niti nekog promišljenog, zaista promišljenog programa. Valjalo bi izbjeći zapravo ovaj cijeli dramatični ton i kritični ton koji sam do sada imala. I mislim da bi se trebalo okrenuti jednom svom intimnom doživljaju grada. Pokušati zaista proživljavati svaki dan u ovoj ljepoti koja nam je dana,
na najbolji mogući način. Jer vi kad se ujutro ustanete i pogledate kroz prozor, jednostavno ova ljepota mora vam biti izazov.